Evo nam i raskršća. Proveo sam neko vrijeme pričajući s lokalnim življem i saznao da tu, ako idem lijevo, dođem do Samobora. Ako idem desno, dođem do Eko sela. Dva sata je. Dobro. Mogu ići još na bilo koja, na bilo koju stranu, da bi bude ok. Eko selo možda. Ili Samobor. Pa Eko selo drugi put. Može. Dakle, ide se lijevo prema Jarušiju i Habladva. Čovjek mi je dao upute, koje sam naravno zabravio, ali na ključnim mjestima ću se valjda sjetiti. One kuće tamo, to je njegovo naselje, rekao da se zovu Soline ili tako nešto. 4 stanovnika ima, ima čak i djecu koji ide u 6. razred osnovne škole u Noršić Bregu, gdje ih ima 18, ne u razredu, nego u cijeloj školi. Zakon.